jučer je izabrana za predsjednicu Europske komisije, dakle riješena je taj jedan veliki problem koji se mogao pojaviti u slučaju da se to ne dogodi. Ta pobjeda, odnosno izbor, nije baš bio toliko uvjerljiv. Koje su njene bile prve poruke? Ti si uspjela s njom nakratko razgovarati nakon tog izbora. Tako je, pobjeda je, moram reći, bila vrlo tjesna, u što se god zaklinjali politički klubovi, kakve god izjave davali uoči tog glasovanja. Dakle, samo 9 glasova Ursula von der Leyen dobila je više od tih potrebnih 374, i kao što sam govorila cijelog jutra, svaki od zastupnika bio je na koncu dana sam pred tom kutijom za glasanje, ubacio je listić i sada, kako god pričali, što god analizirali i razgovarali u stvari o kredibilitetu koju će ona imati kao predsjednica Europske komisije sa tako tankom većinom u parlamentu i budućoj ulozi parlamenta u cijeloj priči o budućnosti Europe. Dakle, to će zasigurno biti teme koje će biti na stolu i u agendi o kojoj će razgovarati Ursula von der Leyen i sa članovima Europskog vijeća, ali čini mi se i sa u ovom procesu, iako je taj koncept špicen kandidata propao, na neki način ojačanim Europskim parlamentom. Sa mnom je jutros danas novi zastupnik u Europskom parlamentu, čovjek koji je jučer direktno izazvao Ursulu von der Leyen u tim zastupničkim pitanjima, to je Mislav Kolakušić. Dobar dan, dobrodošli u program N1. Dobar dan. Bilo je burno jučer, kažem, puno je bilo pitanja, na kraju tjesno, 383. Vi ste u stvari govorili o toj nejednakosti, da tako kažem, istočne i zapadne Europe, u stvari tim pravnim pitanjima i rasporedu snaga, da tako kažem. Upravo tako. Dakle, temelj razvoja i opstanka Europe je ključna i dijametralno, dakle, da bude jednako podjela funkcija unutar Europskog parlamenta. Što mi imamo danas? Dakle, u ovom izboru parlamentarnih zastupnika imamo 751 zastupnika, 747 ih je pristupilo i imamo, dakle, situaciju da smo dijelili 130 predsjedničkih i potpredsjedničkih mjesta. Što parlamenta, što 22 odbora. Od tih 130, Njemačkoj je pripalo 20, Hrvatskoj 0. Kada se vratimo na protekla tri izbora, dakle 2015. i 2017. dođemo do brojke od 390 predsjedničkih i potpredsjedničkih mjesta. Hrvatskoj je pripalo samo jedno. To je bio Andrej Plenković. Međutim, većina hrvatskih građana njega i tako smatra njihovim dečkom, a ne našim dečkom. Pa možemo reći da smo u biti imali ravnu, jednaku nulu. Dakle, Europa koja se temelju zalaže za jednakost svih, znači za jednakost manjina, pa smatrate nas onda manjinom, zaštitite nas i dajte nam jednaka prava. Sada je to gospođa Ursula rekla da će učiniti, čekamo njezini sljedeći korak. To je bila priča ključna i u Europskom vijeću, dakle imali smo onaj show od 48 sati noći i dana u Briselu, puno imena je bilo na tom stolu, sad su to tempi passati, ali na koncu sva ova imena koja su se iznjedrila opet su iz stare Europe. Tusk je bio nekako tužan, jučer smo čuli i nju kako je to njezina glavna zabrinutost, ali u stvari nema lidera iz istočne i jugoistočne Europe koji participiraju u stvari na tim ključnim pozicijama. Upravo tako. Dakle, vidi se jedna velika sprega i zajedničko djelovanje Njemačke i Francuske. Dakle, vječni neprijatelji sada su postali vrlo jak savez i oni jednostavno između sebe dijele sve odlučujuće funkcije. Imamo dvije pridružene članice država koje, ajmo reći, sudjeluju u toj raspodjeli moći, to je Španjolska i Italija. Ostali dobivaju mrvice, a mi, dakle, dobivamo ništa. To je, nažalost, ponižavajuće. Vidimo kada govorimo, kada smo jasni i glasni, onda nas se slušaju i uvažava. Zato što kada govorite argumentirano, onda će vas svako saslušati. Kada se ponašate ponizno, kao što se ponašali cijelo ovo vrijeme, onda od 390, dakle, funkcija, vi imate jednu. Osim u stavu možda je riječi u brojkama, ali kad govorimo o podjeli, barem pozicija Hrvatske... Brojke ne mogu biti utemeljene isključivo na broju stanovnika. Dakle, postoje u pravnoj stečevini i rodna ravnopravnost i geografska raspodijeljenost. I geografska. Dakle, geografska raspodijeljenost je nama nužno Hrvatskoj i Sloveniji morala donijeti barem dva. Glavni prigovor u stvari u prošlom sazivu Europskog parlamenta bio je taj da nitko od hrvatskih zastupnika nije bio ni u jednom od takozvanih jakih, ako ih tako nazvati, u smislu zakonodavnih odbora. Vi ste zanimljivo dobili vrlo dva jaka odbora, nezavisni ste. Prvi put ste ovdje, nemate neku mrežu. Na koji način ste došli do tih odbora?
Pa kada se biraju odbori, dakle odbori se ne biraju na sjednicama odbora kao što se niti parlament. To se događa negdje drugdje. Mi ne znamo gdje se to točno događa. Da li se to događa u dogovoru između premijera, odnosno šefova država, da li na nekoj nižoj razini, uglavnom gotovi prijedlozi dolaze na stol i onda se glasa. Međutim, uvijek dolazi sa životopisom. Moj životopis je, ja mislim, jedan izvanredan životopis. Dakle, dokazao sam se u pravu dugi niz godina i to se uzelo u obzir, pa sam dakle primljen i u odbor Juri, koji ima samo 25 članova i po meni je to najvažniji odbor Europskog parlamenta. Njega svi zakoni. Svi zakoni prolaze, dakle, prava svih zastupnika, imuniteti, dakle, financijski i drugi interesi. Mi smo raspravljali, dakle, to će biti vrlo zanimljivo, dakle, o dva nova člana komisije. Čućete kako je to završilo, s obzirom da dijelovi odbora koji se odnose na, dakle, osobne podatke su tajni, onda nismo ovlašteni iznositi. Dakle, već ste nam dali sad hint gdje da gledamo. Dakle, bit će vrlo zanimljivo. Jer što se dogodilo? Sada u Europskom parlamentu imamo 62% novih zastupnika, 57 nezavisnih. Potpuno se mijenjaju svi odnosi. Veliki broj zastupnika koji jesu u određenim grupacijama razmišlja i o prelasku u nezavisne. Dakle, vode se burni razgovori i bit će to vrlo zanimljivo. Drugi odbor je odbor za proračun. U Hrvatsko predsjedanje Europskim vijećem u stvari ući će cijela ta priča o novom višegodišnjem financijskom okviru. Na koji način se u stvari može utjecati? Čuli smo Plenkovićeve neke ideje i kada je povjerenik Oettinger bio u Zagrebu s ministrom Marićem, Hrvatska se na neki način pozicionirala tako da u stvari ne želi da se novac veže uz pitanje vladavine prava. Gdje vi stojite po tom pitanju? Pa ja moram priznati da nisam još ovoga donio svoje konkretne zaključke, jer tek sam prvi puta, dakle, u parlamentu, ja nisam bio niti u Hrvatskoj, nego sam bio sudac. Dakle, imate ogromne količine materijala koji vam stižu, na primjer, u petak popodne. Znači, još veći dio materijala uopće nam nije stigao. Znači, mi imamo samo ovoga prijedlog dnevnog reda, izvješća o zadnjom ovoga proračunu gdje se vidi da je Europska unija u suficitu i to, ali pravi materijali mi još nismo dobili. Ja se nadam da će u budućnosti ti materijali dolaziti ranije, da to stignemo proučiti. Tako da još za sad nemam nikakve čvrste stavove, ali ono što znamo, to je dakle da po meni ne sasvim sukladno ovoga statutu Europskog parlamenta, mi nezavisni smo stavljeni sa strane. Iako mi dakle imamo pravo činiti dakle skupinu, u odborima pojedinačnima izgleda da nam ne priznaju to pravo, pa ćemo mi morati ovoga. Nakon one, moram još za kraj, samo one burne preskonferencije nakon vaših izbora, gdje ste svašta nabrojili što ćete biti premijeri, ministri, predsjednik, ajmo to sad apstrahirati. Sada ste ovdje, idete li u utrku za predsjednika, ali to definitivno, i kako je u toj vašoj agendi paralelno ovdje? Apsolutno, dakle, svoju kandidaturu za predsjednika službenu ću objaviti početkom listopada i tada će građani, dakle, dobiti potpuni plan i program. Vidjet će apsolutno sve što se zalažem i na koji način to mislim. Prvo, tako da neće biti niti jednog jedinog pitanja. Čuli smo Škoro, ustavne promjene, što traži veće ovlasti predsjednika, vi s tom lepezom 50 funkcija u jednoj osobi, to još stoji. Dakle, to nije lepeza 50 funkcija, nego to je normalno. Dakle, u normalnim državama je to normalno. Da bude, znači, i premijer i dva ministarstva, dakle, i sve to. Pa sad, da li ima premijer i dva ministarstva, različite u različitim državama. Međutim, što je premijer? Premijer je osoba koja bira ministre. Nije ih niko drugi izabrao nego premijer osobno. I oni svaki dan može smijeniti. Što oni rade? Oni rade apsolutno to što im govori. Ja samo skraćujem put da ne moram nekom po trčku nešto govoriti, nego ću sam to preuzeti i obaviti. Dobro, znači prvo predsjedničke izbori listopada, onda dalje. Hvala vam puno. Dakle, evo, čuli smo Mislav Kolakušić, novi zastupnik u Europskom parlamentu, ovdje u dva ključna odbora, onom koji se bave zakonodavstvom i onom za proračun, a kako je najavio sada početkom listopada još jedan kandidat za predsjedničke izbore. Hvala ti, Ivana, na ovom razgovoru, tebi i tvom gostu sa, kažem i dalje, osebujnim odgovorima na neka pitanja. Bila uživo iz Strasbura, Ivana Dragičević.